na likovnoj kulturi ostajemo u primorju, ostajemo uz more zato što ćemo govoriti o zalasku sunca koji pada u more. To će nam biti motiv, a koristit ćemo likovnu tehniku u vodenu boju, odnosno akvarel, a u sve to ćemo primijeniti kontrast toplih i hladnih boja. Pa krenimo. Što nam je potrebno? Potreban nam je naravno papir, vodene boje, paleta, kistovi za akvarel i posudica s vodom. Nakon što smo to pripremili, možemo krenuti dalje kako slikamo vodenim bojama. Sigurna sam da to već dobro znate, ali malo ćemo se i prisjetiti tehnike akvarela. Možemo slikati na dva načina. Možemo slikati na suhoj podlozi, a možemo slikati i e, na mokroj podlozi. Odno, odnosno koristimo tehniku mokro na suho ili mokro na mokro. Kako to slikamo kad imamo tehniku mokro na mokro? Tako da dio podloge, odnosno papira, smočimo, tako da kistu močimo u posudicu s vodom i nanesemo na podlogu. Nakon toga kistu umočimo u boju i kapnemo na podlogu. I što se onda događa? Onda se obično boja razljeva po toj podlozi i veoma često se onda djeca prestraše što se sad događa. To tako treba biti upravo zbog toga što će lijepo doći do miješanja boja. Kod slikanja vodenom bojom na papiru mogu ostati bijeline za razliku kada radimo tehnikom temper, tada na papiru ne ostavljamo ništa bijele boje. I prilikom slikanja trebamo paziti na kompoziciju, odnosno na smještaj objekata. Pazimo na odnos veći, manji, ono što je dalje da nam je manje, što je bliže da nam je veće. Također ćemo sada malo ponoviti ono što već sigurno dobro znate o bojama, a to je da boje mogu biti tople, mogu biti hladne. Evo na ovoj slici imamo prikazane tople boje: žutu, naranđastu i crvenu, a hladne boje: plava, ljubičasta i zelena kada ih vidimo ovako nasuprot svakoj toploj boji nasuprot je hladna boja onda kažemo da one čine kontrast što je u stvari kontrast kontrast je neka suprotnost suprotno od dan je noć suprotno od toplo je hladno e pa tako imamo ovdje kontrast i boja toplih i hladnih boja zašto nam je to potrebno potrebno mi je zbog onoga što ćemo raditi ali prije nego krenemo u sam, samu tehniku rada najprije ćemo se zapitati gdje se sunce nalazi noću svi znamo odgovor gdje se nalazi jel da a kamo u sumrak zalazi kada na moru gledamo zalazak sunca onda nam se veoma često čini kao da je sunce upalo u vodu kao da se razlijalo po vodenoj površini. Koje boje vi tada uočavate kada ono tako padne u more? E upravo to što vidite prikažite u svojim likovnim radovima. Kakve boje zapažate gledajući more? Zamislite da se sunce spustilo u more i naslikajte taj zalazak sunca.